Dobar dan, ja sam Mateja i danas na pregledu imamo Audi A3 Sportback. Vozilo je 2020. godište te ima 45.500 km. Vozilo pokreće motor snage 81 kW, odnosno 110 konjskih snaga. Od dodatne opreme na vozilu bih izdvojila prednje parking senzore, prednja LED svjetla, naplaci od lake lagure. Također vozilo ima i stražnje parking senzore. Što se tiče oštećenja na vozilu, vozilo ima manje parking oštećenje koje se nalazi sa prednje lijeve strane vozila. Znači, to je manje parking oštećenje koje se nalazi na vozilu, te ima manje oštećenje na prednjim lijevim vratima. Što se tiče unutrašnjosti vozila, vozilo ima sjedala podesiva po visini, sva 4 podizača stakala, te naravno grijane retrovizore. Također na vozilu se nalazi multifunkcionalni trokraki volan, tempomat, manualni mjenjač sa 6 brzina, dodatni USB priključci, grijana sjedala, središnji ekran osjetljiv na dodir, te virtualni kokpit. Također na vozilu je i dvoozonska automatska klima, središnji naslon za ruku. Što se tiče stražnje klupe, vozilo ima kopče za Isofix te dodatne priključke. Prtljažni prostor za ovako kompaktno vozilo je zapravo doista veliko, te spuštanjem zadnje klupe se može napraviti da se može prevesti dosta veliki predmeti u vozilu. Ovo vozilo je kompaktno, te svog motora je čak i vrlo ekonomično, te je idealno za svakodnevnu upotrebu. S obzirom da je vozilo izgledom manje veličine, unutra ima doista puno mjesta, te daje udobnost i vozaču, te ostalim putnicima. Također ovo vozilo možete financirati putem leasinga sa 0% učešća na maksimalni rok otplate, te vas pozivamo da dogovorite probnu vožnju za vozilo i pogledate ostalu ponudu neostarovih vozila. Srdačan pozdrav!